U ovo doba godine u vrtnim centrima sigurno ćete naići na ove dvije biljke i to u velikom rasponu boja od bijele, krem, nježno ružičaste, ljubičaste i karmin crvene. Riječ je o dvije različite vrste, doduše srodne, obje pripadaju porodici erikace, no možemo ih zapravo razlikovati vrlo lako. Dakle, ovo u mojoj ruci, to je erika, odnosno crnjuša, biljka koju ćete prepoznati po tome što su njezini listovi pomalo igličasti, kao iglice bora, a cvjetići su obli i nešto krupniji nego kod ove biljke, to je dakle kaluna, odnosno vrijesak. Njezini listovi su nešto mekši na dodir, okruglastiji, a cvjetići nešto sitniji. No, obje su biljke zimzelene, niskog rasta, relativno otporne i možemo ih uzgajati jednako vani na otvorenom kao i u ukrasnim posudama. Što se tiče vremena cvatnje, vrijeskovi, odnosno kalune, cvjetaju negdje od kraja ljeta pa do sredine jeseni, dok erike cvjetaju prirodno nešto kasnije, tijekom zimskih i rano proljetnih mjeseci. Međutim, one erike koje ćete naći u vrtnim centrima malo su isforsirane da cvjetaju ranije, što zapravo znači da će se s vremenom vani na otvorenom prilagoditi svom prirodnom tempu cvjetanja i cvjetati nešto kasnije. Obje biljke mogu podnijeti i sunce i polusjenu, dakle nisu po tom pitanju posebno zahtjevne, no ono što je jako važno, to je potreba za kiselim tlom. Dakle, uspjevat će na istom onom tipu tla na kojem uspijevaju rododendroni, hortenzije, azaleje, dakle ta skupina biljaka, ili možda borovnice. Ovu svoju kalunu, odnosno vrijesak, posadit ću sada u svoju borovnicu u kojoj se već nalazi pripremljeni kiseli supstrat. Dakle, to je u principu osnovni razlog zbog kojeg mnogim ljudima ove biljke ne uspijevaju. Dakle, one će izgledati vjerojatno dobro prve sezone, ali sljedeće više ne. Tako da je moja preporuka da ih radije sadite u ukrasne posude i da nabavite prikladni supstrat koji je namijenjen uzgoju upravo takvih biljaka. No, postoje još neki razlozi koji mogu dovesti do propadanja i erika i kaluna. Evo, pogledajte, kad izvadite te biljke iz posuda, primijetit ćete kako je taj korijen izrazito zbijen. Vjerojatno su dugo stajala u tim posudama i to je znak da se neće dobro ukorijeniti. I vaš je zadatak da ih vrlo grubo jednostavno raščešljate, odnosno polomite to nježno korijenje kako bi zapravo omogućili biljci da se prirodno grana i ukorijenjuje onako kako treba. Posebno je važno to napraviti ovdje na dnu, jer ako ovo ostane, ukorjenjivanja neće biti. Kada ste uspjeli razmotati ovo korijenje, a to vjerujte baš i nije lagani zadatak, onda možete svoju biljku i posaditi. I sada treba paziti na kraju i na zalijevanje, zato što to može biti još jedan važan razlog zbog kojeg ove biljke propadaju, pogotovo tijekom zimskih mjeseci. Dakle, niti vrijeskovi, niti crnjuše ne smiju imati hladne noge. Dakle, ne smiju biti u mokrom tlu, jer to može dovesti do propasti. Jako je važno da je taj supstrat u koji ga sadite propustan, da dobro drenira vodu. I upravo zato najbolje ovakve posude držati ili na tanjurićima ili na malim keramičkim podlošcima kako bi se voda dobro odsjeđivala, jer pogotovo zimi zna se dogoditi da se taj odvod za vodu začepi i onda u proljeće biljka više neće rasti. Kada cvatnja
kaluna završi, a to će biti negdje otprilike u 12. mjesecu, onda je jako važno da sve cvjetove porežete negdje do ove visine. U suprotnom, ako to ne radite redovno svake sezone, onda će biljka odrvenjati. Pogledajte ovaj njezin donji dio. Dakle, to je potpuno prirodno. Međutim, ako ju pustite da raste tako prirodno, onda kasnije neće izgledati tako lijepo i kompaktno. Neće više imati ovaj gusti, bujni habitus kao sada. Prema tome, škare u ruke i negdje u 12. mjesecu orezivanje. Isto to vrijedi naravno i za erike i njih ćete orezati kada njihova cvatnja završi. Što se tiče kombinacije kaluna ili erika sa drugim biljkama, tu zapravo morate voditi računa samo o jednoj stvari, a to je da svim tim biljkama koje zajedno sadite odgovara isti tip tla. Dakle, sa borovnicama sigurno nećete pogriješiti. Ova kombinacija, osim što će dobro izgledati, odgovarat će i jednoj i drugoj vrsti. Naravno, ako želite neke malo niže, kompaktnije kombinacije, onda je dobra ideja posaditi uz vrijeskove i uz crnjuše razne patuljaste vrste crnogorice, možda pokoji bršljen, bršljen nije osjetljiv po pitanju tla, ili se možda odlučiti za hebe. Dakle, i one su vrlo niske, kompaktne biljke koje cvjete otprilike u isto ovo jesensko doba, a osim toga zajedno sa ovim biljkama izgledat će izvrsno.